Na kraju sela, tamo gdje cesta prestaje biti asfaltirana i prelazi utabani put, stajala je kuća djeda Marka i bake Marije. Njihovi su zidovi pamtili smijeh troje djece, ali ti su glasovi odavno utihnuli, zamijenjeni tišinom telefona koji rijetko zvoni. Djeca su postala zaposleni ljudi u velikim gradovima, s premalo vremena za staračke priče. Jedina svjetlost u njihovom mraku bio je unuk Luka. Luka je imao 33 godine i bio je sve ono što su baka i djed sanjali. Uspješan direktor u uglednoj firmi, snažan, ali nevjerovatno blag. Svaki petak navečer njegov bi se crni automobil parkirao ispred trošne ograde, a on bi s osmijehom unosio namirnice i svježinu u njihov dom. Ali Luka je patio, srce mu se cijepalo, što ih preostala 4 dana u tjednu ostavlja same. Odlučio je presjeći. Bako, djede, ne mogu vas ostaviti same dok sam u uredu. Naći ćemo nekoga da vam pomaže. Luka je dao oglas, javilo se mnogo njih, iskusne njegovateljice, snažni muškači, željni dnevnice, žene koje su tražile lak posao. Luka je zakazao razgovore, ali odluku prepustio djedu i baki. Mi ne tražimo radnike, sine, rekao je djed Marko. Mi tražimo dušu. Tog popodneva na kapiju je ušla Ana. Imala je 25 godina i u naručju je držala 4-godišnju djevojčicu Miju. Ana je bila uplašena, blijeda, ali uredna. Bila je mlada majka koja je bježala od teškog života tražeći način da svojoj kćeri osigura hranu. Dok su ostali kandidati pričali o satnici i obavezama, Ana je ćutila. Vidjela je da je baki Mariji ispalo klupko vune, prišla je i polako ga podigla i sjela na mali stolac, pored njenih nogu. Malena Mija je bez straha prišla djedu Marku i ponudila mu svoju izgužvanu igračku medvjedića. Ona je ta, šapnula je baka Marija Luki, suznih očiju, ona zna kako se voli. Nekoliko dana kasnije Luka je stigao ranije s posla. U dvorištu je zatekao prizor koji ga je prikovao za mjesto. Baka Marija je sjedila na trijemu, a Ana joj je lagano češljala kosu, pričajući joj neku veselu priču. Djed Marko je u vrtu učio malenu Miju kako se sade prve proljetnice. Kuća više nije mirisala na starost i zaborav, već na svježe pečeno pecivo i dječji smijeh. Luka je tiho prišao, a Ana se trgla, popravljajući svoju skromnu haljinu. Vi ste unuk o kojem toliko pričaju, upitala je tiho, oborenog pogleda. Ja sam Luka, odgovorio je osjećajući neobični nemir u prsima. Hvala vam što ste vratili život u ovu kuću. Gledao je u njezine ruke. Bile su to ruke radnice, ali oči su joj sjajile inteligencijom i nekom dubokom proživljenom tugom. Luka, koji je u poslovnom svijetu upravljao stotinama ljudi, ostao je bez teksta pred njezinom jednostavnošću. Tjedni su prolazili, Luka je sve češće pronalazio razloge da navrati srijedom. Donosio bi slikovnice za Miju i male znakove pažnje za Anu. Baka i djed su se samo značajno pogledali.
Vidjeli su ono što njih dvoje još nisu priznali. Da se u toj staroj kući usred zapuštenog sela rađa nešto mnogo veće od običnog dogovora. Ana nije bila samo pomoćnica. Postala je kći koju nikad nisu imali u starosti. A Luka, on je u Aninim očima pronašao mir, koji mu ni jedna direktorska fotelja nije mogla pružiti. Jedne večeri, dok je sunce zalazilo iza obližnjeg brda, djed Marko je sjeo pored Luke na klupu i rekao: "Vidiš, sine, ponekad Bog ne pošalje pomoć onome tko je traži, nego onome kome je spas potreban. Mi smo trebali nju, ali čini mi se i ti si je trebao više nego što si mislio." Luka je samo klimnuo glavom, gledajući prema kuhinskom prozoru gdje je Ana palila svjetlo. Znao je da se više nikada neće vratiti u grad sam. Selo je ponovno živjelo, a ljubav je poput korova pronašla put kroz pukotine u njihovim slomljenim srcima. Naravno, taj odnos između Luke, čovjeka koji je navikao na brojeve i stroga pravila, i malene Mije koja je poznavala samo majčin zagrljaj i strah od neizvjesnosti, postoje najljepši dio njihove svakodnevnice. U početku je Mija bila poput sjenke. Skrivala bi se iz Aninih skuta čim bi čula zvuk Lukinog automobila. Za nju su visoki muškarci u odijelima značili službene osobe, nevolje ili ljude koji ih tjeraju iz podstanarskih soba. Luka je to primijetio. Njegova direktorska intuicija ovdje nije pomagala. Trebala mu je dječja jednostavnost. Jedne subote Luka je odlučio ostaviti odijelo kod kuće. Došao je u starim farmerkama i običnoj majci, noseći u rukama veliku drvenu kutiju. Nije joj prišao. Sjeo je na travu nekoliko metara dalje od nje i počeo slagati drvene kocke. Mija ga je posmatrala sjema, držeći u rukama svojeg starog otrcanog medvjedića. Luka je gradio kulu, polako i mirno, pjevušeći neku staru melodiju koju mu je baka pjevala kad je bio dijete. "To će pasti", začuo se tanak piskutav glasić iza njegovih leđa. Luka se nije okrenuo naglo. "Misliš, možda ako ne stavimo ovaj crveni krov na vrh?" Mija je napravila jedan korak naprijed, pa drugi, privučena šarenilom kocki. Sjela je na koljena pored njega. Luka joj je pružio najveću kocku. "Ti si majstor za krovove, čuo sam. Možeš li popraviti ovo?" Malena je pažljivo uzela kocku, a njezini sitni prstići dotaknuli su Lukinu veliku šaku. U tom trenutku strah je nestao. Mija mu se nasmiješila, pokazujući dva nedostajuća mliječna zuba. I od tog popodneva Luka više nije bio onaj stari striček u autu. Postao je njezin Lule. Ubrzo se rutina promijenila čim bi Luka parkirao. Mija bi potrčala prema njemu, vrišteći od sreće. On bi je podigao visoko u zrak, a njezin bi se smijeh razlijegao cijelim selom, tjerajući tugu iz svakog kuta dvorišta. Luka ju je učio kako se hrane kokoši, a da te ne uštipnu za prste. Mija bi ga držala za ruku, osjećajući se sigurnom kao nikada prije. Kad bi se Mijino medije otkinulo uho,
Luka nije kupovao novog. Sjeo bi s bakom Marijom, uzeo iglu i konac i pod minim budnim okom operisao medvjedića. Ta mu je pažnja značila više od bilo kojeg skupog poklona. Prije nego što bi Luka krenuo nazad u grad, Mija bi mu donijela svoju omiljenu slikovnicu. Sjedili bi na ljuljasci koju on sam postavio na staru lipu, a ona bi mu naslonila na glavu na rame, mirišući na sapun i baka Marijine kolače. Jedne večeri, dok su baka i djed pili čaj, a Ana prala sudove, Mija je sjedila Luki u krilu. Gledala je u njegov veliki sat i skupe manžetne, koje je zaboravio skinuti. Lule, hoćeš li ti sutra opet doći? Upitala je tiho, stežući njegov prst svojom malom šakom. Moram ići, malena, posao me čeka, odgovorio je s knedlom u grlu. Ali ti si naš vitez, rekla je ozbiljno. Mama kaže da si ti poslao anđele da nas čuvaju, ali ja mislim da si ti anđeo. Možeš li ostati zauvijek? Luka je pogledao prema kuhinskom prozoru, vidio je Anu kako ga posmatra s toplinom u očima, koju do tada nije primjećivao. Shvatio je da se Mija nije samo vezala za njega, ona mu je pokazivala put koji je on dugo tražio. Djevojčica ga je zavoljela, jer je to bio prvi muškarac koji nije otišao kad je postalo teško, koji je slušao njezine izmišljene priče kao da su najvažnije vijesti na svijetu i koji je njezinom svijetu vratio boje. Za nju on nije bio direktor velike firme, bio je čovjek koji zna popraviti igračke i koji se ne boji zaprljati koljena u blatu samo da bi nju nasmijao. To popodne Luka je čvrsto zagrlio Miju, šapnuo joj. Znaš šta, mislim da bi anđeli trebali češće biti kod kuće. Ne brini, ne idem ja nikuda. Kako su dani prolazili, kuća na kraju sela postala je živi organizam, mjesto gdje su se granice između poslodavca i zaposlenice potpuno izbrisale. Luka više nije dolazio samo vikendom. Počeo je koristiti svaku priliku da pobjegne iz staklenog ureda i vrati se tamo gdje se osjećao stvarnim. Zima je te godine stigla rano i oštro. Jedne srijede, dok je Luka bio u gradu na važnom sastanku, snijeg je zameo puteve toliko da je selo ostalo odsječeno. Luka je otkazao sve obaveze. Sjeo je u svoj terenac, boreći se s nanosima, vođen samo jednom misli. Jesu li baka i djed na toplom? Ima li Ana dovoljno drva? Kada se konačno probio do dvorišta, zatekao je dirljiv prizor. Ana je umotana u stari djedov kaput, pokušavala očistiti stazu, dok je Mija kroz prozor crtala srca u zamagljenom staklu. Kad ga je ugledala, malena je vrisnula od sreće. Mama, vitez je došao kroz oblake. Luka iz prtljažnika izvadio ogromnu vreću poklona, ali i nešto važnije, toplu večeru i dodatne grijalice. Te su večeri, dok je napolju bjesnila mećava, svi bili okupljeni oko peći. Nakon što je Mija zaspala u naručju bake Marije, Luka i Ana ostali su sami u kuhinji. Svjetlo svijeće titrala je na Aninom licu
ističući njezinu prirodnu ljepotu koju šminka nikada ne bi mogla nadomjestiti. Luka, zašto ovo radiš? Upitala je tiho. Ti si direktor. Tvoj život je tamo u sjaju. Zašto trošiš vrijeme na nas? Luka je duboko udahnuo. Ana, tamo je sjaj, ali ovdje je toplina. Moj život je bio prazna dvorana, dok niste ušle u ovu kuću. Gledajući tebe kako brineš o mojim najbližima, shvatio sam što znači biti istinski bogat. Ti si im pružila ruku kad im je bila najpotrebnija, a meni si otvorila oči. Ana je spustila pogled, ruka joj je drhtala. Ja sam samo majka koja pokušava preživjeti. Ne, prekinuo je Luka, nježno je uhvativši za ruku. Ti si žena koja je ovo mjesto ponovno učinila domom. Ja ne želim da ikada više moraš samo preživljavati. Prošla je zima, a s prvim visibabama kuća je doživjela veliku promjenu. Luka je odlučio renovirati gornji sprat kuće, onaj koji je godinama zjapio prazan. No, nije ga renovirao za goste. Jednog sunčanog popodneva, dok su baka i djed sjedili na klupi i uživali u mirisu procvjetalih voćaka, Luka je okupio sve u dvorištu. Kleknuo je, ali ne ispred Ane, već ispred malene Mije. Mija, rekao je ozbiljno, ti si me pitala, hoću li ostati zauvijek. Imam jedan prijedlog. Što kažeš da tvoja mama i ja napravimo jednu veliku obitelj s bakom i djedom? Da ova kuća više nikada ne bude tiha. Mija nije razumjela detalje, ali je razumjela osmijeh na licu svoje majke i suze radosnice u očima bake Marije. Skočila mu je oko vrata, ljubeći ga u obraz. Znači nećeš više ići u onaj grad. Ići ću samo raditi, ali ću se svaku večer vraćati vama, odgovorio je Luka, podigavši pogled prema Ani. Ona mu je pružila ruku, a u tom stisku bila je sadržana sva zahvalnost i ljubav svijeta. Djeca koja je godinama nisu obilazila, čuvši za Lukinu odluku da se trajno preseli na selo i oženi običnu pomoćnicu, javila su se s kritikama. Ali baka Marija im je preko telefona glasom snažnijim nego ikad odgovorila: vi ste imali vremena biti naša djeca, ali ste izabrali biti stranci. Ova mlada žena i njezino dijete dali su nam više ljubavi u par mjeseci nego vi u 10 godina. Luka nije izgubio razum. On je jedini od svih vas pronašao srce. I tako je stara kuća na kraju sela, neka zaboravljena i tužna, postala najživlje mjesto u kraju. Luka je ostao direktor, ali onaj koji najvažnije odluke donosi dok mu malena djevojčica sjedi u krilu. A žena koju voli donosi kavu s mirisom slobode i mira.